da se razumijemo. Da se razumijemo. Jedno je promicati... Jedno je promicati šta ena. Jedno je promicati malo ne reko. Mogu biti krepana jer cijeli dan nisam stala. Živčana je mi stomak kruli zadnja dva sata i nabrijana jer je lik. Doslovno sekundu prije mene ugrabio jedino preostalno slobodno parkirno mjesto u mojoj ulici. Ali... Bez obzira koliko me taj dan iscijedio i izmuzao, pa ne mogu a da ljubazno ne pozdravim susjedu u liftu ili se ne osmijehne malcu koji je u pratnji roditelja upravo protrčao pored mene u betmeno dijelu. Ne zato što mislim da se to tako mora, već zato što sam tako odgajana i zato što se na kraju krajeva sebi tako i sviđa. Najmalo manje su mi simpatične osobe kojima je draže danonočno kritizirati nego li se napiti vode kad dehidriraju. To su one gunđalini sorte koje svako malo izražavaju nezadovoljstvo, cendraju i drugima predano traže mane. Uz put nije im mrsko ni glorificirati svoju briljantnu inteligenciju, nepogrešive stavove i superioran karakter. A evo da ne ispadne da samo ja izražavam svoj stav, reci evo kako se ti osjećaš u društvu gunđalinaca. Pa dok jedni misle da ih takvo ponašanje čini cool i seksi ljudskim bićima, drugi ne znaju za bolje, a treći idu korak dalje uvjeravajući druge da ni oni ne bi trebali biti zadovoljni jer... Eto, nešto. Ubiti i jedni i drugi i treći upornim žuganjem po drugima sebi nastoje dati na važnosti. Ne možeš mi prodati tu priču da si stvarno zadovoljna osoba sa izgrađenom pozitivnom slikom o sebi, dok god imaš neutaživu potrebu pljuvat po tuđoj. Da se razumijemo. Jedno je promicati konstruktivnu povratnu informaciju i pozdravljati zdravu dozu kritičkog razmišljanja i skepticizma, jer to znači da si individua koja ima soli u glavi i koja ne pokusa sve što joj podvale podnos. Drugo je biti iskompleksiran pojedinac koji nabrušen hoda svijetom i raj prosipa negativu. Ajmo razjasniti jednom za ovijek. Ne moram imati razlog da se smijem, to ne znači da sam napušena. Ne moram opravdavati svoje dobro raspoloženje, samo se pitam kako moje dobro raspoloženje može narušiti tvoju dobrobit. Život koliko god da je nekad problematičan, toliko je često i simpatičan. Zato daj se nasmij, ljepše ti stoji. Ako si kreativna osoba, želiš naučiti pisati scenarije i snimati video filmove u kojima odvažno i samopouzdano progovaraš o temama koje su ti bitne, izražavaš svoje stavove, ugrabi primjerak moje najnovije e-knjige video koji plijeni pažnju, nalazi se u linku u opisu ovog videa. A do idućeg videa tipkamo si Ena.